kolege novinari, otvaram još jednu konferenciju za novinare Županijskog stožera civilne zaštite Hercegovačko-neretvanske županije. U uvodu onaj klasični medicinski bilten, priopćit će vam primarius dr. Nermin Avdić, direktor Zavoda za javno zdravstvo naše županije. Nakon njega imat ćete prigodu čuti i nekoliko riječi od primariusa doktora Zorana Karlovića, pročelnika odjela za anesteziju, reanimaciju i intenzivno liječenje Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Nakon njih ja ću vam priopćiti nekoliko najnovijih zapovjedi i preporuka stožera civilne zaštite Hercegovačko-neretvanske županije. Doktore Radić, izvolite. Dobar dan. Sve da želim vas prvo sve pozdraviti i evo da vam kažem na neki način da iznesem stanje u zadnja 24 sata. Testirano je 47 osoba tokom jučerašnjega dana, od čega Mostar pozitivnih ima u Mostaru 2, u Jablanici 4, u Čitluku 10, u Konjicu ne smo imali ni jedan. To je ukupno 16 slučajeva. Trenutno radimo na unosu u jednu bazu podataka, to je jedna dobra baza podataka gdje sad svaki slučaj posebno analiziramo, ubacujemo sve njegove podatke o njima, tako da u narednom periodu možda bude nekih manjih izmjena. To je iz razloga što imamo negdje i možda nekog i retestiranoga ili recimo da je prijavljen ovdje, a radi u nekoj drugoj općini. Tako da će možda doći do nekih manjih izmjena, ali koji ćemo vas na vrijeme obavijestiti. Ako sada ovaj put želim da vam kažem koliko je oboljeli od ukupno oboljelih, imamo žene su 60%, a muškaraca imamo 40%. Međutim, ovi gore podaci o kojima do sad govorimo pozitivnim nisu relevantni kad govorimo o podacima samim, znači brojkama. Ako govorimo u brojkama, onda definitivno nije isto u Mostaru i u Jablanci isti broj brojke, jer ovdje ima znatno veći broj stanovnika. Zbog toga sam vam izračunao incidence na 100.000 stanovnika do sada, tako da možemo upoređivati općine gdje je najveći broj oboljelih, odnosno pozitivnih. Najveći broj oboljelih imamo u Čitluku i to je 139 na 100.000 stanovnika. Zatim ide Konjic 111,8 na 100 pozitivni na 100.000 stanovnika. Mostar 22 na 100.000 stanovnika pozitivna i Jablanica 61,6 pozitivnih na 100.000 stanovnika. Kao što ovdje možete vidjeti, Konjic i Čitluk odskaču, s tim što je Čitluk u zadnje vrijeme prebacio, odnosno preuzeo je nažalost onu negativno vodstvo. Iz toga razloga mi smo sada sve svoje kapacitete usmjerili prema Čitluku i probamo tamo pomoći i da uspostavimo jednu suradnju, jedan rad, neke mjere koje bi doprinijelo, kao što smo u Konjicu uspjeli dovesti da evo zadnjih dana imamo po jedan, dva slučaja ili manji broj slučajevi stavljeni su pod nadzor, sad ćemo probati to da uradimo u Čitluku. Nadam se da će i stanovnici Čitluka shvatiti ovo o čemu govorim, jer definitivno samo ponašanje stanovnika, suradnja, pridržavanje mjera koje dajemo u velikoj mjeri doprinosi broju oboljelih širenju ovoga virusa. Ako uspjednemo na neki način uspostaviti saradnju sa svim na općinama, posebno govorimo o stanovnicima, sigurno ćemo dobiti i dobar rezultat. U protivnom, taj rezultat će biti sigurno lošiji i sami vidite kako ovaj virus ima sposobnost brzog širenja i to bi nam izbao veliki problem. Tako se to upravo u Čitluku i dešava. Tokom dana ćemo otići gore, ministar zdravstva i ja, napravili smo jedan sastanak gdje ćemo probati pomoći, dogovoriti još dodatne mjere koje bi eventualno trebalo poduzeti da se i Čitluk na neki način proba staviti pod nadzor. Sve mjere koje mi donosimo, vjerujte, one bi trebale biti i oštrije. Često se ljudi bune i traže da te mjere popuštaju. Lijepo je vrijeme, sada ide lijep vikend. Definitivno, ako ne budemo se pridržavali ovoga što kažemo, smanjivati socijalne kontakte, smanjiti kretanje, zadržati se u kući, mi ćemo vrlo brzo ćemo izaći iz ovog nadzora, odnosno ove kontrole koje smo jedva, evo, na neki način uspijevamo na neki način i održati. To je za sada koliko, kad bude. Dobar dan, drage naše dame, cijenjena gospodo, dragi moji sugrađani, želim vas prvo svi upozdraviti. Izolacijski centar
u našoj znači županiji ovdje počet je već gradnjom u građevinskom dijelu početkom ove godine. On se nalazi znači u prizemlju stare zgrade znači kirurgije, raspolaže sa punih 10 kreveta sa svom svojom znači opremom od infuzomata, perfuzora, respiratora, monitoringa invazivnog, neinvazivnog, mobilnog znači RTG aparata do hemodijalizatora. Tako da ono što je u našoj sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar jučer bila neka budućnost, preko noći pretvorilo se u sadašnjost. Zato moram zahvaliti svojim kolegama, anesteziolozima, intenzivistima, anesteziološkim tehničarima i svim onim koji su svim svojim snagama preko noći, zahvaljujući znači klinici za zarazne bolesti, ovaj građevinski dio završili, oni su to finalizirali i na takav način smo mogli već 23. preuzeti prvog bolesnika koji je imao respiratornu podršku. Sam respiracijski centar počeo nešto ranije, 26.2. sa prvim prijemom znači bolesnika. Ukupno u respiracijskom znači centru do sada liječeno je 29 bolesnika. Prosječna životna dob tih bolesnika je bila 50. Od kojih preminula su nam 4 bolesnika, s tim da 4 bolesnika su iz naše županije. Prosječna životna dob bolesnika koji su umrli su 62 godine. 15 bolesnika je otpušteno kući. Iz jedinice 1 u jedinicu 2 koja je gore na katu, znači koji vode naši infektolozi su prešlo 4 bolesnika. Trenutno u jedinici imamo 4 bolesnika. Od ova 4 bolesnika, 2 su bolesnika znači na potpunoj respiracijskoj potpori, a 2 su bolesnika, znači jedan je na hemodijaliznom tretmanu, a drugi je znači na jednoj potporu koja je miješana znači mehaničke ventilacije i njegovog vlastitog disanja. Intenzivna medicina je znači nešto što je budućnost svih u nas. Ono što smo zakazali u prošlih 15-20 godina, mislim, dosta nas je sada negativno vraća u cijeloj Bosni i Hercegovini i to je rezultiralo i ovim lošim rezultatima u samoj našoj susjednoj, znači Italiji. Mi moramo puno više raditi na intenzivnoj medicini i da je to osnova budućnosti naše u kojoj moramo puno više ulagati. Ovaj put se pokazuje da samo javne zdravstvene ustanove, znači počeš i od naših područnih ambulanti, domova zdravlja, njihovi ambulantni, hitni pomoći, naše sveučilišne kliničke bolnice Mostar i svi opći bolnice u našoj znači, županiji u uskoj jednoj suradnji sa našim ministarstvom zdravstva i sa federalnim ministarstvom zdravstva možemo u potpunosti svojim kapacitetima, svojim ljudstvom odgovoriti na ove potrebe koje su do sada pred nas predstavljene. Svijest naših građana da su oni čuvari svoga zdravlja i uz mjere koje su nadležne institucije uspostavili i koji naši građani dosta savjesno obavljaju, javne ustanove mogu sa sigurnošću odgovoriti na današnje potrebe. Zahvaljujem i poštujem naše sugrađane koji svakodnevno daju podršku zdravstvenim djelatnicima i koji do sada nesebično daju sebi i tako grade put povjerenja. Povjerenje je osnovna karika u dobrom i pozitivnom liječenju. Tako da to povjerenje moram ne sada, nego u miru cijelo vrijeme poticati, a ne ekskluzivnim vijestima ugrožavati. Ekskluzivna vijest nekada može biti korisna, a vrlo često je štetna za sve naše sugrađane. Izražavam podršku hitnoj pomoći radiolozima, mikrobiolozima, anestezioloških tehničara, medicinskih sestrama, svima onima koji u javnosti sebe ne reklamiraju, nego svojim radom sebe dokazuju. Također zahvaljujem svim sugrađanima na podršci, razumijevanju, poštivanju do sada poduzetih mjera u suzbijanju širenja koronavirusa. Hvala vam još jednom. Svakako, prije vaših upita, samo još nekoliko bitnih stvari koje sam dužan napomenuti. Kad su u pitanju rješenja o samoizolaciji, u protekla 24 sata izdato je novih 54 rješenja, što je do sada ukupno 1748 rješenja. Ono što je ohrabrujuće, a to je da MUP nije tijekom 24 sata zabilježio niti jedno kršenje samoizolacije. Nije takva situacija kad je u pitanju kršenje mjera policijskog sata. U ovom trenutku imali, dakle mogu priopćiti da je tijekom noći bilo 20 kršenja policijskog sata. Kad su u pitanju zapovjedi županijskog stožera civilne zaštite, bitno je spomenuti da se nastava u svim obrazovnim ustanovama u našoj županiji odgađa do daljnjeg. Isto tako do daljnjeg se odgađa otvaranje ribolovne sezone.
Ja sam upravo iz ureda krenuo kad je započela sjednica stožera na kojem je prijedlog, i mislim da će taj prijedlog danas biti usvojen, da će se temeljem zapovjedi zabraniti svako okupljanje više od 5 osoba na jednom mjestu. Čuli ste, uvažene doktore, dakle suradnja građana i medicinske struke je ključna u ovoj našoj borbi. Samo kratko još jednom ću spomenuti, dakle, na jutros održanoj koordinaciji koju je spomenuo i doktor Avdić, mi smo, analizirajući cijelu situaciju, dakle, na poseban način apostrofirali Čitluk kao posebno žarište. Istog razloga, dakle, u kontaktu sa ljudima iz općine, ići će danas poslije podne i resorni ministar i doktor Avdić. Očekujemo da će se pridružiti i netko iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo, kako bismo u ovoj općini zajedno sa najodgovornijim ljudima pokušali iznaći rješenja kako zaustaviti širenje COVID virusa u ovoj općini, pa time i u cijeloj županiji. Svakako još nekoliko tehničkih detalja, no prije toga vaša pitanja. Ivane, izvolite. Ja za dr. Radića, rekli ste da požene neke dodatne mjere, što je to što vi u zdravstvu vidite kao poželjno da bi se trebalo raditi u Čitluku, dakle slučaj u Bliznancima, čini se da nije vezan sa ovim slučajem u Međugorju, je li on to neki novi klaster, ima li neke poveze? To još sa blizanci ispitujemo, međutim što se tiče ovih mjera, mi probamo i danas smo već predložili niz mjera koje ćemo danas istaknuti na ovom sastanku. To je već u toku i evo, htio bih prvo da s njima razmotrimo sve te mjere prije nego što ih izvanično i objavimo. Definitivno to su restriktivne mjere u smislu da pomognemo Čitluku, ne da ih mi negdje ograničimo, da ih na neki način ne dozvolimo kretanje, nego stvarno da im pomognemo da zaustave širenje ovoga momenta. Jer sada kada bi uspjeli kojim slučajem zaustaviti da svi ne izlaze iz kuće i tako dalje, mi bi dobili praktično male porodične i mogli bi izolovati određene porodice, vidjeti gdje su smješteni ti pozitivni slučajevi, na taj način je nam sve lakše bilo. Međutim, nažalost, evo ovo lijepo vrijeme i ovo što ide ispred nas, nisam siguran da se svi baš pridržavaju svih ovih mjera i sigurno je to jedan i od razloga što imamo ovako širenje kao što je sad gore. Ne, za sada ne, isto ima iste ove, ali to ćemo razmotriti još te mjere. Znači iste uslove imaju kao i kod nas. U principu, u kontekstu ovoga, dakle, evo, Mari Radišić načelnik općine je rekao da karantena zapravo ne bi imala smisla obzirom da već ima krakova i prema širokom posušu i tako dalje. Dakle, već imamo klastera koji se šire i na ove općine. Jel to možete prokomentirati? I druga stvar, što je sa Jablanicom? Dakle, evo, imamo, mislim, 4 slučaja, 5 slučaja u Jablanici. Ranije ste nam rekli na jednoj konferencija da se znaju kontakt, međutim, evo, gospodin Arković jučer kaže kao da se radi o nekoj, ako sam ja dobro shvatila, bolest koja imala jako mnogo kontakata i da bi to isto moglo biti novo žarište. Dakle, kako su vam informacije vezane za Jablanicu? Ovako, što se tiče vašega prvoga pitanja, definitivno imamo krakove prema zapadnoj Hercegovini, jer mi moramo znati da svi ti ljudi rade, žive, blizu su jedni drugi, u jednoj rade u kantonu, u drugome žive. I to su taj kontakt koji mi sad upravo želimo da zaustavimo, prekinemo i na neki način da probamo to izolirati u određene općine, znači smanjiti protok ljudi kroz općine, ne samo Čitluk, nego i sve druge općine, i na taj način ćemo sigurno dovesti i poboljšati stanje da ne dođe do širenja virusa. Što se tiče Jablanice, Jablanca imamo 4 slučaja, kao što sam već rekao, svi su vezani za jedan klaster i svi su vezani za jednu porodicu. Međutim, mi smo već kontakt odradili, juče je bilo niz i testiranja iz toga dijela i za sada mogu reći, hvala Bogu, nemamo pozitivnih i nemamo neku veliku opasnost, ona uvijek postoji za neko širenje. Hvala. Tako da se nadam da ćemo to uspjeti staviti pod kontrolu. Evo, malo prije sam vidjeli, donesena odluka popustavi nastave do dalje, ribolovna sezona također, međutim vidjela ovo ili za dok Kravić, ali za vas, Čiro, kako vi se dogovorite. Vidjela sam na objavi jesu na Facebook stranici jedne private poliklinike i Mostara, najavili su da će otvoriti već 8.4. Vidjela sam i neke knjižare da su otvorene. Jel to znači da nema dovoljno snaga u SKB Mostar, pa će oni dati neke svoje usluge i kako uopće ide to ponovno otvaranje, ali moraju tražiti neku dozvolu, odobrenje ili mogu sam inicijativno, kako već to ide?
Evo, doktor Radić, kompetentni. Ja ću vam jedan dio samo toga moći odgovoriti, jer je dosta široko ste postavili pitanje. Definitivno ono što su mjere uvedene moraju se svi pridržavati i normalno da sanitarne inspekcije, tržišne inspekcije će sigurno morati odraditi svoj dio posla, jer moguće da ima neki izuzetaka. Ali ovo što ste me sad drugo pitali za ove privatnu polikliniku, imamo, ali ne da će ona početi raditi, nego sa svojim kapacitetima se stavljaju na raspolaganje i kažu stožeru i na neki način oni u stvari nama nude, ako im potrebna pomoć, da možemo i njih uključiti. Znači ne u onom standardu? Ne, nego da uključimo upravo u ovoj borbi protiv ovoga virusa. Hvala. Za gospodina Avdića, Gordana Šimović-Krikzba. Molim vas, možete li nam reći kako je zdravstveno stanje pacijenata koji su na respiratorima, posebice kako je zdravstveno stanje direktora kompanije IGMA, i vi ste na prošloj preskonferenciji kazali s obzirom na to da se ide, hoće li kompanija IGMA krenuti ponovno s radom ili ne? To će vam najbolje odgovoriti. Ićemo ovako po redu, znači nećemo spominjati imena jer je to što stvari individualno. Od četiri bolesnika koje se znači nalaze trenutno u izolacijskoj jedinici 1, znači gdje je i najjača respiratorna podrška, jedan bolesnik je na hemodijalinskom znači tretmanu i on je na spontanom medisanju, drugi bolesnik je znači treći isto tako na respiratoru, jedan je u fazi odvajanja. To je znači što se tiče respiracijske jedinice broj 1, gdje je i najveća respiratorna podrška. Što se tiče samog, kad ste već spomenuli, znači našeg uvaženog generalnog direktora, on je za sada stabilan i on se nalazi u respiracijskoj jedinici, znači 2 na katu, za sada nema potrebe za nekom većom podrškom kod njega. Lijepo, Ana. Hvala. Ovo pitanje za početak rada kompanije. To, taj dio ja nisam službena osoba, da u tome mogu dijelu govoriti. Hvala. Rekao je prethodno doktor Avdić, dakle za sve, dakle kad je u pitanju hoće li netko početi raditi, hoće li netko šetati, hoće li netko izići, dakle za sve postoje jednake zapovjedi. Ukoliko se može unutar određenog gospodarskog subjekta organizirati posao, a da se time ne narušava niti jedna zapovjed od stožera, niti jedna preporuka od stožera, onda mi tu ne želimo zaustaviti život u cijelosti, ali želimo jasno kazati, dakle, tamo gdje je nemoguće organizirati socijalni kontakt, vi rušite svjesno, dakle, ne poštujete zapovjedi. Iz tog razloga, dakle, poslovodstvo bilo koje organizacije, tvrtke ili bilo koje gospodarskog subjekta ima ogromnu odgovornost kako se ponašati u ovom vremenu. Ja ću reći, dakle, da je danas na stožeru i na vladi, dakle našoj koordinaciji, kazano, i to sve na temelju ovih ljudi iz struke, dakle nama dolazi vikend, to je doktor Radić rekao, mi moramo poslati poruku da zaboravimo, ne znam, Gorance, Rujište, Moje Ramsko jezero, Blidinje, Hutovo Blato, sva ta izletišta koja su atraktivna, dakle neka nas sačekaju za koji mjesec, dva, i onda ćemo tamo svi lijepo pit kavu, uživati, ali sada ovim ljudima sa moje lijeve i sa desne strane možemo jedino pomoći ako ćemo svi ostati doma. Sve drugo, dakle, će biti teret njima i bojim se da zdravstveni sustav neće izdržati ne budemo li se na ovakav način ponašali. Kolegica Ana, izvolite. Pitanje je prvo vezano za klaster u Mostaru, kako je to stanje. A drugo pitanje, prije dva dana smo ovdje čuli da se traži produženje samoizolacije sa 14 na 7 dana, da će se to uputiti prema federalnoj razini. Možete li pojasniti o čemu se tu zapravo radi? Budući da su neke osobe već koje su završile tu izolaciju izašle, neke su se vratile svojim poslovima, a čuli smo da se simptomi mogu pojaviti 14 dana. Ovako, prvo ću vam odgovoriti na to, evo, prvo pitanje. Mostar je poprilično dobro pod nadzorom, svi su praktično kontakti već odrađeni, svaki novi slučaj ili kontakt gdje nam se pojavi, vrlo brzo ih stavljam u samoizolaciju. I sami znate, kao što smo i do sad govorili, da ovaj virus dobro ne poznati, još uvijek ima mnogi nepoznanica oko njega. Iz toga razloga razmatram uvijek nove dodatne mjere prema našim novim saznanjima i iz toga razloga, iz opreza, podižemo, odnosno predložili smo federalnome, što je doktor profesor Arapović direktno i proslijedio, da se ova samoizolacija podigne na 21 dan. To ne znači da smo do sad loše radili, jer smo radili po preporukama Svjetske zdravstvene organizacije i po preporukama relevantnih institucija, međutim definitivno naša praksa
koji smo tu u praksi govori da ta mjera bi bila dobro da se ponovo uvede, ali evo pričekat ćemo mišljenje drugih iz federalnog ministarstva, federalnog zavoda, da nam kažu i svoje sugestije pa ćemo donijeti zajednički zaključak. Dakle, nije se još dovelo u djelo? Ne, to još nije provedeno. Ovom prilikom, evo, recite. To se može biti problem ako su ljudi izašli nakon 14 dana? Ne, on je nimao simptome, znači neko ko je sekundarni bio kontakt, nimao simptome, moguće da će on i zadržati 14 dana, onaj ko je bio u direktnom kontaktu i znamo da je bio, njemu bi povećali, a pozitivni također, znači moramo ih retestirati praktično jedno, dva puta da bi bili sigurni da više nisu, iako su mu simptomi prošli, mi ih moramo retestirati jedno, dva da bi bili sigurni da nisu dalje, da ne mogu dalje širiti, odnosno lučiti virus. Međutim, ovom prilikom bi rekao vam još jednu samu stvar, mi smo u kontaktu prije par dana, jučer, prekjučer smo o tome razgovarali, onaj samostan u Bijelome polju, mi smo uspostavili kontakt sa njima, razgovaramo sa glavnom časnom sestrom, provincijalka, sam već obavio razgovor, sve sestre su, časne sestre su i osoblje koje tamo živi su bez temperature, bez simptoma, već je to jedan period fin prošao od onoga što smo govorili i ja, moj tim je upravo sad iz Zavoda za javno zdravstvo HM kantona kod njih, radimo još neke dodatne mjere, dezinfekciju i tako dalje, tako da mislimo da je to za sada sve u redu. Evo, gospodine Pavlo, za vas, sad je ponedjeljak, dolaze mirovine, sljedeći na četiri mjeseca ljudi trebaju platiti račune, hoćete ovo čekuje za ovaj broj ljudi, hoćete li sad znali kako to da riješite? Znači i oko toga se intenzivno razgovara i naputak je vrlo jasan. Dakle, o toj solidarnosti među nama građanima je potrebno progovoriti i u ovom trenutku. Tamo gdje unutar obitelji nema mlađeg člana koji bi mogao otići, tamo gdje nema nitko od kome bi se mogla dati punomoć da završi taj posao, takve osobe će dobiti, dakle, odobrenje, recimo to tako, da taj posao naprave, ali isključivo tamo gdje uistinu nema mogućnosti na nekakav drugačiji način da se to završi. Mi razumijemo potrebu da se mora izići mirovina, račun, sve se to mora napraviti, ali sam siguran da u svakoj obitelji, unutar zgrade gdje se živi, unutar ulice, dakle, postoje toliko dobri ljudi, pogotovo naša mladost koja oduševljava iz dana u dan, koji su spremni učiniti uslugu starijim sugrađanima, da ovo vrijeme od mjesec, dva dana, koliko jeli stručnjaci predviđaju, da svakako ćemo morati biti oprezni, bude i za nas, dotad ćemo se snalaziti na ovaj način. Još jednom ponavljam, tamo gdje je uistinu ekstreman slučaj, gdje nema tko drugi, javit će se, dakle, stožeru i naći ćemo rješenje za sve takve pojedinačne slučajeve. Izvolite, evo kolega, izvolite. Predstavnika MUP-a za vas, gospodine Pavlović, pitanje. Od početka ove prese zvala nas jedna gospođa u redakciju i rekla da je kontaktirala policiju da se na gradskim ulicama grada Mostara može vidjeti mlađe djece, maloljetnika koji prosjače. Iz policije su odgovorili kao u nekom negativnom smislu da oni nemaju veze. Sad je bila prvi takve informacije i rad policija. Dakle, mi dobivamo izvješće Ministarstva unutarnjih poslova i svako jutro je ministar na sastanku. Ponovo se moram vratiti na istu temu. U ovoj županiji ima negdje 250 tisuća stanovnika. Znate i sami koliko imamo policajaca. Znači, ne možemo na svakom kvadratu naše županije imati jednog policajca. Tamo gdje se uoče određena nepoštivanja, 1-2-1 operativni centar, bilo bi dobro da umjesto medijima to jave tamo. I taj operativni centar i ljudi koji tamo vrijedno rade će odmah zatražiti. Čekujemo povećan broj oboljelih, mislimo da ćemo morati ne samo popuštati, nego pojačavati mjere da bi mogli ostati u ovome broju kojem smo sad pozitivni. Nelika? Pitanje za doktora Artića. Ja bih da se vratila malo na Međugorje, s obzirom na to da je od jučerašnjeg presa evo do ovog zabilježeno 10 novih slučajeva. Je li riječ, možda imamo li zapravo novih slučajeva u Majčinom selu, jesu to redovnici, časne sestre, jesu svi iz tog klastera? Upravo je to taj klaster i zbog toga imamo ovako veliki broj pozitivni, jer ovaj put stvarno idemo ciljano uzimanje briseva, posebno pažnju posvećujemo ova dva objekta koji ste vi rekli i tu će vjerovatno u nekom narednom periodu biti još pozitivnih slučajeva po meni, međutim oni su već izolovani, svi stavljeni u karantenu, njihovi kontakti su spriječeni, znači oni više ne predstavljaju opasnost za širenje. Nama je sad prioritetno da oni prethodne kontakte koje su bili, znači koji su već u Čitluku, koji su u gradu, koji su i tako dalje, njih moramo sada vrlo brzo staviti u samu izolaciju i sad nam je najviša briga tih
veliki kontakt, broja kontakata koji je bio prethodno, da ih stavimo u samu izolaciju, ali da stvarno ljudi počnu da se pridržavaju ovih mjera koje smo sada rekli. Primijećeno, ipak su to malo i sredine malo drukčije i tu sigurno ima popuštanja u ovom socijalnom kontaktu, društvenom, ljudi su malo opušteniji i to može dovesti stvarno do velikih problema u tom području i oni moraju prije svega biti samo svjesni toga i na neki način najbolje da sebe da zaštite moraju poštovati ove naše mjere, jer one su uvedene u prije svega radi stanovnika. Da, pa pita, niče, nam je dr. Arapović kazao da ima, da je bilo jedno dijete potvrđeno, je li ima još djece iz majčinog? Za sada je ostalo na tome, pa ćemo evo pratimo dalje i vidjet ćemo pozitivne ove slučaje. U župnom nemamo, ovdje. Prije vašeg sljedećeg upita, mi smo jučer na pres konferenciji komunicirali zamolbu, dakle, sestara koje rade u samostanu Miletina. Poštujemo, dakle, da tamo postoji jedan poseban način života i zaista tražimo načina kako da na korektan način izvijestimo o svemu. Slična situacija nam je i u Majčinom selu. Dakle, mi smo imali od jučer poslije podne bezbroj, dakle, zamolbi i oni ljudski, pa i neke koje su imale i malo grublje riječi. Dakle, u potpunosti razumijemo. Dakle, tražit ćemo način kako da to mjesto gdje ljudi žrtvuju sebe da bi pomogli djeci na određen način poštedimo pretjeranog medijskog eksponiranja. Ali ih također molimo da mi moramo javnosti priopćiti sve ono što se događa. Pa iz tog razloga tražit ćemo načina kako da ostavimo u miru i samostan i Majčino selo da rade svoj posao, ali isto tako od njih očekujemo da nas razumiju kada želimo javnosti predočiti sve one činjenice s kojima se u ovom trenutku susrećemo. Tina, izvolite. Pa ja ću opet vratiti novo, dakle, koliko je, jel ima uči podatak koliko je na području općine Čitluk ljudi u samoizolaciji? Ovi postini slučaj, dakle, svi se vežu za samostan, da li imamo građana obični koji su međuvremeno potvrđeni da su pozitivni? I vola bi vaše mišljenje, ovo mi što je danas pokrudni slova kazao, on predlaže, i to će ići na ovaj federalni štab, naredni 14 dana, dakle 24 sata karantina, obzirom na ovo toplo vrijeme i veći broj zaraženi. Kako je vaše mišljenje o tome? Ovako, što se tiče Čitluka, mi smo već predložili neke mjere koje se sada trenutno poštuju. Imamo oboljelih koji su već krakovi iz toga klastera. Oni čak dosežu široki, pa čak mislimo da je jedan i u grudama bio. Ta jedna konekcija i to je sad u fazi ispitivanja. Nažalost, nemamo toliko kadra da bi mogli za jedan dan sve obraditi, jer je veliki broj kontakata, ali svakodnevno Dom zdravlja Čitluk je već zadao zadatke da se uzimaju kontakti i da se stavljaju samo u izolaciji, gdje bi normalno sanitarna inspekcija, odnosno inspektorka koja radi tamo u Čitluku, odmah te i rješenja i pisala i spremala ih kako spremi tim ljudima, osobama, tako spremi i policiji da bi to sve mogli nadzirati. Imamo podatak koliko ljudi u samoizolaciji, nemamo. To ćemo danas saznati. Znači, vjerujte, svaki dan u ova dva dana saj se broj drastično povećava. Ovo, karantina 24 sata, 2 sedmice. To ćemo evo vidjeti šta je federalni zavod odlučio, odnosno šta je u... Pa vidite, svaka, ja sam uvijek za malo još oštrije mjere. Koliko god, evo, od ribara pa do starijih osoba pa do i tako dalje, traže neke povlastice, popuste i tako dalje. Mi radi njih uvodimo i mislim da nam je potrebno da uvodimo sve strože mjere. I ja sam uvijek, svaka mjera jedna više stepenica može biti bolja, nikako lošija. Ivane. Između ostalog i ova. Između ostalog i ova. Evo ide je za dr. Avdića, znači imamo na stavu slučaje gdje su ljudi bili pozitivni, radili su poduzećima, gdje su kolege također imale neke simptome, ali su nakon testiranja bilo negativni. Sad tu postoji bojazan koliko su testovi pouzdani, pogotovo kad se pravila informacija iz Zapadne Europe da je bilo tih testova koji nisu bili dobri, dakle smo mi sigurno ovo testiranje. I još jedno pitanje, u Grudama je jedna cijela zgrada stambena stavljena u karantenu jer jedan stanar pozitivan. Je li to poželjno? To je nije, to je malo, to je jedna mjera pretjerana, to je više bilo u smislu nekog, ajmo reći, panike nego nešto drugo. Ovo vaše prvo pitanje. Ono je, mnoge studije si sad radili. Mnoge studije se čak razlikuju u svojim zaključcima. Jer morate znati da je ovo prvi put jedan ovakav virus da je došao, uopšte se pojavio na našoj planeti. On je, ni u jednoj knjizi nisu zabilježene ova brzina širenja koju ovaj virus ima sposobnost i kako brzo da se širi, kako je obuhvatio ovako čitavu planetu za kratko vrijeme. Nigdje u literaturi još to nije opisano.
Što se tiče testova, što se tiče ovoga perioda inkubacije, što se tiče perioda, znači, poslije izlječenja, prestanka simptoma, koliko dalje neko može biti zarazan, to su još u fazi ispitivanja. Mi se nadamo i probamo da uvedemo vas da jednu mjeru više i zbog toga uvodimo uvijek jednu mjeru više da bi takve stvari spriječili. Testiranje samo kod testiranje. Ljudi misle ako se testirao, riješio je svoj problem. Nije. Zbog toga mi hoćemo da 14 dana ostane čovjek u samoizolaciji i da ga onda testiramo. Jer imamo već slučajeva gdje je testiran odmah za par dana, bio je negativan, a onda već 10 ili 12 dan je bio pozitivan. Znači, važnije su ove mjere koje smo uveli, znači socijalno razdvajanje, neizlaženje, držanje ljudi u kućama, to je mnogo važnije nego samo testiranje koje nam nekad može čak dati lažnu sliku. To mi primjenjujemo. Bez obzira na test, on je dužan da ostane 14 dana. To ne znači da je oslobođen ovoga što smo mu uveli. Samo ako može doktor za mikrofon, to je za ton, koliko ukupan broj oboljelih u kantonu našem i za vas, pošto nema niko iz SKB-a, koliko je donacija skupljena, to je koliko je novaca skupljeno za SKB-a? Znači, ja sam vam rekao, sada trenutno radimo kompletan ukupan broj. Sabiramo, prečišćavamo šta su retestirani, ko je bio retestiran, da ne ide nam u prvo oboljele i tako dalje. I to ćemo to već imati sutra. Po mojim podacima, taj broj je sada 63. Pardon, 83. 83. Hvala lijepo. Kolega će ovo pitanje, siguran sam, naći načina postaviti kolegama u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Dakle, mi u ovom trenutku nemamo takve informacije i siguran sam da će, kao što su i kazali, o tome transparentno informirati javnost svaki dan. Svaka kriza izrodi heroja. Heroji su naši liječnici, heroji su sestre, osoblje, svi su heroji, ali heroji su građani koji poštuju ove zapovjedi. Ovih dana u stožer se javlja strahovito puno ljudi koji pokazuju svoju solidarnost i ja sam zato rekao da vjerujem da će ti dragi ljudi pomoći i onim starima koji ne mogu nešto završiti. Zanimljivo je, recimo, da je tijekom jutra u stožer stigla jedan zanimljiv dopis, grupa motorista iz Mostara je organizirala se i oni su napravili jednu veliku, veliku donaciju Domu zdravlja Mostar. Tamo možete potražiti što su sve dostavili Domu zdravlja Mostar. Ono što je zanimljivo, odlučili su narednih 5 dana za 25 ljudi dostavljati ručak za sve ljude koji rade u našoj infektološkoj klinici. Dakle, takva solidarnost će nam pomoći da pobjedimo ovaj izazov, da iz ove krize iziđemo što manje okrznuti. Ivane? Ja sam za doktora Kavlo, još vidio pitanje za donacije, dakle, sad konkretno vezano za respiratora, bilo je tu nekog tih najava. U stanje popravilo, iz kog respiratora znači nama su najveći suradnici ovo što se tiče respiratorne podrške naših građana. Znači, nema nijednog društva, niti ima ikoga javnog sektora koji može zadovoljiti broj respiratora. Drugo, što su respiratori, znači medicinski uređaj i najviše tehnologije. Ako imamo jedan respirator, ima 10 modusa. 10 modusa pomnožimo sa 10 volumnih parametara, pomnožimo sa 10 klačnih, pomnožimo sa osobnim parametrima bolesnika, to dođe 10 na četvrtu. To govorimo o složnosti, da su to složeni medicinski uređaj i najviše tehnologije. Drugo, njihov pogon je, znači, na tri vrste. Znači, ima veni koji je komprimirani zrak, koji može ići, znači, bilo iz centralnog dovoda plinova, drugo ima i vlastiti svoj kompresor i treći su turbinski. E, to je ono što mi imamo u našoj kući i to je možda jedna veoma ogromna prednost što imamo na tri načina pogon ti ventilator. Da smo imali jedan, desilo bi se kao što je u Italiji. Drugo, u Italiji ljudi nisu intenzivisti. Znači, anestezijolozi su imali svoj esnaf i rade anestezijološke poslove. Kod njih su, znači, intenzivisti svih struktura. I malo je bilo ljudi koji mogu raditi sa respiratorima. Mi smo anestezijolozi i nas ima preko 20 gore, imamo što se tiče respiratora za sada i više nego što nam je potrebno, a pored toga svaki naš anestezijološki aparat može služiti tome. Tako da sada ima zadovoljavajuće potrebe. Vidim da su ovdje pitanje dosta upućena na onu stranu koja je negativna i nije dobra. Mi moramo reći da umiru intenzivno. Prvo, oboljela bolesnica, nije se znalo 8 sati je li pozitivno ili tiho sumnje u nju. 8 sati. Moje su medicinske sestre radile s njima. 11 je bolesnika tu bio. 15. i 16. dan. Znate li koliko je pozitivni? Nula. To pitajte, građani moji. Nula je pozitivni. To ne znači da ti moji
to je dobar rad, znači medicinski sestara, osoblja u tome dijelu i na tom je trebamo insistirati, a ne gledati sve negativno. Ja ne kažem da onaj bolesnik koji ima pozitivan test, da je zdrav, ali bolesnik mora imati radiološke, kliničke znakove, da tek tada možemo govoriti. 17% nam je do sada nekim retrospektivnim znači studijama preboli, ima pozitivnost, ima simptome, ne zna kad je bolova. To su te pozitivnosti naše. Naša razuđenost u pučanstvu, koje je ovako raseljeno, ovo vrijeme sve nama govori u prilog. Zato bi dalje apelirao na građane da se drže ovih mjera koji su suglasni sa našim ministarstvom i to će biti najveća potpora nama liječnicima. Ja još jednom zahvaljujem na svoju sve ukupnoj potpori. Ja imam dvoje svojih anestezijologa koji su u izolacijskom centru. Dvije žene, mlade, koji su bili 15 dana i hoće i dalje da nastavi. To su pozitivnosti ovoga društva. To je doktorica Šilić i Dalibor, znači Đurasović, Manja, Dragana. Znači, to su i pozitivni ljudi koji zajedno sa ovim dole, našim anestezijološkim tehničarima, sa ovim iz okolnih, iz CUMA, iz trijažnih centara, su mladi liječnici koji svjesno žele da radi, ali žele da sve to bude donekle transparentno, a ne prikriveno. I to nama, novac, ma nama ne treba novac, niste ga ničem nadavali, kontrolirali se nas dokle smo radili. Kaže meni inženjer, pa ja nemam Hipokratovu zakletu, što će unutra ulaziti? Pa dajte mi plaću sutra ako ima Hipokratovu zakletu. Nemojte sutra to zaboraviti. Zato vas molim, pozitivne riječi, a ne negativne. Još vam jedno hvala. Evo, čini mi se da je doktor Karlović na najljepši mogući način zaključio naš današnji susret. Dakle, pomoći našem medicinskom osoblju, našim epidemiolozima, našim infektolozima, ljudima koji su zadnja karika u lancu borbe, dakle, spašavanja života, ali prva koja može pomoći. Dakle, hvala vam svima. Još jednom sutra u 13 sati se vidimo na istom mjestu. Živjeli.